أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. برات وسستر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Poslije ovoliko i ovako predstavljene Allahove riječi, svaka ljudska riječ je nemoćna i nepotrebna, osim ukoliko ta ljudska riječ ima volju da bude kofa kojom će se zahvatati iz nepresušnog bunara Allahovih riječi. I zaista, baš onako kako je Svevišnji Allah Dželešanu ukazao obavještavajući nas o tome što je to što čini čovjekovu suštinu, što je to što čovjeka čini najvrijednijim Allahovim stvorenjem na zemlji, rekavši وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ, i u njega, u čovjeka sam udahnuo dio svoga duha, svoga ruha. Allah Dželešanuhu je u čovjeka udahnuo dio svoga bića, svoga ruha. I zapravo taj dio je ono što čovjeka čini vrijednijim od njegovog elementarnog zemaljskog tjelesnog sastava. I zapravo zbog tog dijela mi pripadnici Islama izlazak duše i tijela ne zovemo smrću, već preseljenjem. Zato što taj dio koji se duša zove ne umire, već u jednom trenutku Božjom voljom napušta čovjekovo tijelo i seli se na bolji svijet, na vječni svijet, na svijet istine. I zapravo obaviti misiju života, biti dostojni i dosljedni Allahov namjesnik na zemlji, ovisi o tome koliku i kakvu imamo svijest o tom božanskom elementu u nama i kako se prema njemu ophodimo. Da li ga pazimo, hranimo i da li smo prema njemu pravedni? S druge strane, put zablude je put slijeđenja tjelesnih potreba i poriva bez svijesti o onom što je najvrijednije u čovjeku. I zato, braće i sestre, izvor nesreće, izvor nezadovoljstva, izvor svega što je loše kod čovjeka jeste zapravo uskraćivanje prava sopstvenoj duši. Prava koja joj pripadaju, koja joj je Allah Dželešanuhu propisao i na način
na koji ih je propisao. I zato pokušaj da našu dušu nahranimo materijalnom hranom, novcem, bogatstvima, raznim, je zapravo najveća nepravda prema najvrijednijem elementu u našem biću, prema onom elementu koji ima Allahovo dželešanu porijeklo. Ovo ističem iz razloga što sam večeras u prilici svjedočiti i lično uživati i lično se predati mogućnosti da hranimo naše duše hranom koja im pripada. Hrana za dušu je Kur'an, hrana za dušu je dova i hrana za dušu je zikrullah, sjećanje na Allaha Đerašanu i njegovo spominjanje. To je halal hrana, to je prava hrana. Nažalost, uvijek postoji i kriva hrana. Nasuprot tome, onaj ko ne nađe put ovaj, onaj ko ne bude svjestan ovog emaneta i ove hrane, naći će i on nekakvu hranu. Kao što oni koji ne znaju cijeniti čistu vodu, popiju prljavu vodu, ali posljedica prljave vode je bolest i trovanje i propast. Kao što je posljedica prljave hrane za dušu, bolest i trovanje duše i propast. I zato neminovno imamo dva puta. Ili nahraniti našu dušu Kur'an i Kerimom, dovom i zikrullahom, ili je prepustiti heroinu, kokainu, sintetičkim drogama, alkoholu ili nekim drugim oblicima prljave hrane. Vjerujte, nema treći put. Možda se nekom učini da eto nije ni tamo ni tamo. Može se biti ni tamo ni tamo, ali samo privremeno, trajno ne može. I zato vi koji ste večeras Allahu milošću bili u ovoj džamiji, posebno ste počašćeni. Posebno me raduje što je apsolutna većina vas omladine. Mladih ljudi koji su ostavili večerašnje izazove diskoteka i drugih mjesta gdje se otrov za dušu diluje, i došli evo ovdje večeras. Najprije su spasili sebe, a onda su se natopili da mogu spašavati i one oko sebe i pomagati onima oko sebe. I zato molim uzvišenog gospodara da vas danas sve obaspe svojom milošću, svojim bereketom, da nam pomogne da sve ove silne, predivno izgovorene i predivne Allahove riječi nađu mjesto stanovanja u našim srcima, da budu svjetlo naše upute. I zaista, poslije ovakve kuranske večeri ne treba puno pričati. Prosto se treba potruditi da nam ovo bude praksa. I molim svevišnjeg Allaha Đerašanu da organizatorima Fakultetu za islamske studije Medresi Gazi Isovek i Školi Kur'ana, odnos njihovim rukovodiocima i organizatorima, ovo upiše u veliki sevap. Podarim svako dobro i sve one koji su učestvovali, a posebno naše musafire, izvođače koji su došli iz Bosne, iz Makedonije, Sandžaka i drugih mjesta i upriličili nam jedan događaj koji je zaista vrijedan pamćenja. Ali ne pamćenja da bi ga pominjali, već pamćenja da bi, kada ga se god sjetimo, ponovno upali svjetla u našim srcima. Molim njega svevišnjeg da nam pomogne da pored ove večeri Kur'ana koju smo večeras u ovoj Mubarek džamiji imali na ovaj način,
da nam da snage da uvijek napravimo sebi večeri Kur'an, da svoje kuće pretvorimo u mjesta večeri Kur'ana, da ne dozvolimo da nam kuće budu bez Kur'ana, da nastojimo bar nekoliko ajeta, nekoliko stranica proučiti u toku dana u našim kućama, jer kuće bez Kur'ana prizivaju nepoželjne duhovne goste. A kuće sa Kur'anom Kerimom su čiste i one su mjesta u kojima se stanuje, živi, izrasta i uzgaja zdravo potomstvo, zdrava djeca i pravi nosioci emaneta koji su nam potrebni za našu budućnost. Molim se Višnjeg gospodara da nam podari svako dobro, prije svega uputu, da nam pomogne da budemo onakvi kako će on to sa nama biti zadovoljan. Molim njega Svevišnjeg da nam pomogne da Kur'an bude naš vodič, naše svjetlo i da uvijek slijedimo Kur'an i Kerim i njegove poruke. Molim njega Svevišnjeg da nam pomogne da budemo čvrsti na njegovom putu, u borbi na njegovom putu, za red i napredak istine na zemlji. Molim njega Svevišnjeg da nam pomogne da sva iskušenja koja su pred nama i pojedinačno, i porodično, i džematski, i nacionalno, i umetski prebrodimo kako bismo bili pobjednici i ovoga i budućega svijeta. Molim njega Svevišnjega da nam podari sve njegove blagodati koje je obećao vjernicima, a posebno najveću blagodat, to je dženet. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.